Iako toliko vremena prošlo od ratnih zbivanja, još mnoge rane vruće, još nisu zarasle. Ovo nezdravo javno mnjenje koje uporno raspiruje mržnju i nejednakost dodaje sol na te rane. Na poseban način moramo složno i odlučno braniti dostojanstvo obitelji, jer ovaj agresivni sekularizam, donoseći čudne zakone, ruši naravni i Božji zakon. Na tom gnjezdu ljubavi, obitelji, koja se zove crkva u malom, počivaju i društvo i cijela crkva. Moramo odlučno i hrabro braniti i gajiti te vrednote koje je Bog darovao čovjeku kao svojem suradniku. Zato želim uskrsnog svjetla i Kristov mir osobito onima koji su klonuli duhom, izgubili nadu, koji su obespravljeni u ovom svijetu. Po tom svjetlu neka im bude radost u srcu i sretan Uskrs. Svim obiteljima koje se bore očuvati zajedništvo u ljubavi i koje su otvorene životu, neka ih Uskrsli ojača i učini sretnima i blagoslovljenima. Svima koji su u duši i na tijelu ranjeni, želim da svoje rane liječe u ranama Uskrslog Krista i u njemu otkriju uzor utjehe i nade. Svima koje je zaslijepilo ozračje slebičnosti, oholosti ili koje je drugo izvorište mraka, želim da ih obasja uskrsno svjetlo, te otkriju pravi smisao života i radosno surađuju na izgradnji boljega svijeta.